Dakle, ja bih volio da hrvatske institucije imaju primat nad europskim institucijama. Dakle, ako me pitate za moj stav. Ali je preduvjet da bi se to dogodilo da te institucije budu slobodne i neovisne. I to ćemo mi napraviti nakon ovih izbora i tada će hrvatski sudovi donijeti odluke koje trebaju donijeti. Ali žalosno je da jedan premijer zapravo poručuje, nije bitno što se krade hrvatski novac. To nije bitno, znači bitno je ako je evropski novac u pitanju. Znači ne smije se raditi o europskom novcu i ovdje se ne radi o europskom novcu. Jeste li vi kad čuli da premijer izjavljuje da je problematično to što se muljalo sa novcem? I to je sve novac hrvatskih poreznih obveznika, jer mi uplaćujemo i u tu zajedničku europsku blagajnu. On samo kaže, ne, ovdje se ne radi, ovdje oni su prekršili nadležnosti, ovdje se ne radi o europskom novcu, nema tu šta raditi Ured europskog javnog tužitelja, tim će se baviti hrvatski DORH. Zašto? Pa valjda zato što misli da hrvatski DORH, odnosno DORH, može imati pod kontrolom. Glavna europska tužiteljica rekla je i da se ovdje radi o klasičnom slučaju pokušaja zastrašivanja tužitelja, da je to pitanje o kojem se ne bi trebalo pa niti u sukobu nadležnosti i bilo čemu drugome razgovarati javno, nego postoje način i mehanizmi kako se to rješava i da to nije pitanje koje se treba odraditi politika nego pravosuđe. Je li to direktna poruka za premijera, je li on otišao predaleko, mislite da će se sad povući ili nastaviti dalje? Ovako, kada govorim o tome, smijem li ja kao političar, smije li Andrej Plenković komentirati odluke DORH-a, Ureda europskog tužitelja, pa i odluke hrvatskih sudova, ja smatram da smije. Ja smatram da ne smije u ovom društvu i državi. Mi imamo trodiobu vlasti, ali upravo ta trodioba vlasti znači da se sve grane vlasti trebaju moći propitivati. I sudbena vlast, i DORH, i Ured europskog javnog tužitelja. Ono što je ovdje sporno, da premijer dovodi u pitanje samu nadležnost. Dakle, on ne govori o samoj odluci, on je mogao komentirati odluku, ali on dovodi u pitanje sukob nadležnosti. To neka odluče same institucije, ja ne mogu znati. Znači, ono što je ovdje činjenica je da Ministarstvo kulture je definitivno planiralo ova snimanja platiti novcem, dakle, iz proračuna. I onda je netko shvatio da je ovdje u pitanju muljaža i onda su to išli prikriti. Ali što radi sada u ovom trenutku, ako je to tako, zašto hrvatski DORH ne pokreće određene postupke vezane uz ovo? Što se tu čeka? Što se čeka? Dakle, to je pitanje. Zašto hrvatski DORH po ovom pitanju, jasno je da su ovdje muljaže? Pa čak ni Plenković ne spori da ovdje ima nekih stvari koje su sporne. Ja vam postavljam pitanje što radi DORH u ovom slučaju. To je ono što mene zabrinjava. Puno više od tih komentara, meni je samo čudno da jedan Plenković kao jedan europejac sad odjednom ulazi u ovaj sukob. Očito se nečega boji, a svi znamo čega se boji. Je li ono nevažno što piše u hrvatskom zakonu? Dakle, u hrvatskom zakonu eksplicitno piše da za sukob nadležnosti odgovara isključivo glavni državni odvjetnik. Meni to nije nebitno, ja sam vam upravo rekao da ćemo mi graditi i jačati hrvatske institucije. Ja sam suverenist. Ja nisam briselac 4 godine, a onda kad dođe moja vlastita koža u pitanje, onda ja mijenjam priču. Ja uvijek govorim isto. Za mene su hrvatske institucije te koje su prve i koje moraju biti prve, ali moraju biti slobodne i neovisne. Ali Plenković se zaklinja u te europske institucije. Pa Plenković tvrdi da je on doveo taj Ured europskog javnog tužitelja u Hrvatsku i da je to zasluga njegove vlade. Pa sam je to kuhao, nek jede sada tu kašu, ne treba nam sada ovdje kukati i plakati. Dakle, on je želio Ured europskog javnog tužitelja. Pa to što imamo uhićen visoki broj dužnosnika, to nužno nije loše. Dakle, nama često, ne znam, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Europe, drže nekakva predavanja o borbi protiv korupcije, o demokratizaciji. Dakle, mi tu imamo određene pomake, ali to nije dovoljno. Pitanje je koliko je dužnosnika još trebalo odgovarati. I drugo pitanje je koliko je dužnosnika odgovaralo tek kad su izgubili političku moć i utjecaj. Pa ja ne želim da se moćnicima sudi i presuđuje 10 godina nakon što su otišli s vlasti.
Nego u trenutku, mi smo u ovom slučaju imali samo Darko Horvat kao ministar koji je uhićen na dužnosti. I to je dobar pokazatelj, dakle, borbe protiv korupcije. Kada se nekoga na vrhuncu njegove moći, dakle, progoni i kada se ide protiv njega. Ne kada, ne znam, netko završi političku karijeru, pa onda idu procesi, pa imamo sada, neću sada spominjati neke lokalne moćnike, znači 10 godina nakon što su izgubili izbore, donose se presude. Pa to nije pravda. Takva spora pravda nije nikakva pravda. Takva nam pravda ne treba. Hrvatski građani žele učinkovito pravosuđe, žele brze odluke, ali ne samo da se nekome presudi, nego da nešto od imovine koju je prisvojio, da to vrati. Barem nešto. A ja mislim da treba vratiti svaku lipu hrvatskom narodu i hrvatskim građanima i to ćemo osigurati. Ne mi, jer nisam ja taj koji treba istraživati i suditi, nego to trebaju učiniti slobodne i neovisne institucije. Kada ih oslobodimo i kada ih učinimo neovisnima, tada će svi oni koji su se ogriješili o zakon morati odgovarati i vratiti svaku lipu hrvatskom narodu.